Svi plemići živjeli su, kažu, u dvorcima, jer inače možda i ne bi bili pravi plemići. Ni naši zagorski u tome uglavnom nisu bili iznimka. U srednjem vijeku gradili su uglavnom utvrđena zdanja koja su ih mogla štititi od neprijatelja, osobito od Turaka, katkad i od susjeda. A u 17. i 18. stoljeću, kad su se političke prilike stabilizirale, diljem Zagorja počeli su nicati veći i manji dvorci, koji su bili središta zemljoposjeda, ali i mjesta za udoban život. Stoga je bilo važno da su podignuti na privlačnim mjestima s lijepim pogledom i okolišem, a pazilo se i na vanjsko i unutarnje uređenje, jer je izgled kuće više od riječi svjedočio o imovnoj moći vlasnika, ali i o njegovoj osviještenosti o tome što je moderno u arhitekturi i unutarnjem uređenju. Gornju Stubicu, kamo vas danas vodimo, sagradili su 1756. grof Krsto Oršić i njegova supruga Josipa. Ovaj srdačni poziv u dvorac uputili su nam članovi družbe Vitezova Zlatnog Kaleža, koji svojim uprizorenjima nastoje prikazati mnoge aspekte svakodnevnog života u srednjem vijeku. Malo pozorniji promatrač primijetit će da njihovi kostimi, oklopi i oružje baš i ne pripadaju vremenu baroknog dvorca, ali gotovo sa sigurnošću možemo reći da su se i Oršići i njihovi prijatelji i gosti, iako možda drukčije odjeveni, okušali u mačevanju i gađanju lukom i strijelom. Borbene discipline njegovale su se iz praktičnih razloga, kao svojevrstan trening spretnosti i vještine nužnih za rat ili lov, ali i za rekreaciju, natjecanje, razbibrigu, igru. Jednako su privlačile i sudionike i publiku. Bilo kako bilo, rukovanje oružjem bilo je dio obrazovanja, usudili bismo se reći i opće kulture, a bilo je naravno nezamislivo da prava gospoda, pa i dame, budu neobrazovani. Dvorac Gornja Stubica ima tlocrtu u obliku slova L, čija se krila iza strogoga pročelja otvaraju u unutrašnje dvorište, razvedeno arkadama, koje prate hodnike u prizemlju i na katu. Upravo ritmizirani lukovi cijelo zdanje čine prozračnim i otvorenim prema krajoliku i iznimnu pogledu koji se pružao na Stubičku dolinu i sjeverne obronke Medvednice. Prije ovog baroknog dvorca na istom se mjestu nalazio i srednjovjekovni kaštel, koji je u 18. stoljeću već bio ruševan i neprikladan za nove standarde života i stanovanja plemića koji su željeli uživati u udobnosti ladanja, pa je grof Oršić uz njegove ostatke podigao novi dvorac za novo doba. U Gornjoj Stubici danas je muzej seljačkih buna, pa je nekadašnja kapela postala dio njegova postava. Smještena je u prizemlju dvorca i ukrašena iluzionističkim freskama, a u njoj je zbirka crkvenoga posuđa, tekstila, slika, skulptura, knjiga, liturgijskih predmeta. Sve te umjetnine, poput kipova iz drvorezbarske radionice biskupa Branjuga, koje dolaze iz Podgorja Bistričkog, ali i ostale koje su se nekada nalazile u nekolicini zagorskih crkava, osobito proštenjarskih, poput svetišta u Mariji Bistrici, premda više nisu u svojemu povijesnom kontekstu, svjedoče i o dometima onih koji su se bavili sakralnom umjetnošću u 18. stoljeću.
Riječ je uglavnom o anonimnim umjetnicima koji su, baš kao ovaj pavlinski slikar cvijeća, možda pomalo nevješto i naivno, ali zato vrlo emotivno progovarali o vjeri, ali i o svijetu oko sebe. Drvene skulpture pravi su mali panoptikum likova svetaca, svetica, anđela, koji u svojim pokrenutim linijama nose jasne odlike baroka i vremena kada su nastali, što treba istaknuti ako ih želimo smjestiti u stil i vrijeme. Međutim, čini nam se daleko važnijim primijetiti da i kada svjedoče o vjeri i vjerskim prikazima, ti likovi vrlo često imaju odlike realističnih portreta, stvarnih muškaraca i žena koji su poslužili kao predložak, zaokupili maštu davnih kipara. Zanimljivi su i liturgijski predmeti koji su se upotrebljavali pri bogoslužju. Iznimno su maštovito i vješto oblikovani. Mnogi su od njih u zagorske crkve stigli iz daleka. Ova staklena posudica djelo je znamenitih venecijanskih staklara koji su svoje dragocjene proizvode izvozili u cijelu Europu. Najljepši ukras kapele su iluzionističke freske, kojima su prekriveni zidovi i strop, koji zahvaljujući njima izgleda poput visoke, prozorima osvjetljene kupole, beskrajnog prostora koji se uzdiže prema nebu. Kad se govori o plemstvu, pitanje svih pitanja je kako je tekao svakodnevni život u dvorcu. Ovaj salon grofova Oršić pruža jedan od mogućih odgovora. U 18. stoljeću zagorsko plemstvo živjelo je poput velike obitelji. Svi su se poznavali, svatko je sa svakim bio u rodu, svi su se posjećivali. Gosti su se primali u salonu opremljenu pozlaćenim i rezbarenim pokućstvom i mnogim ukrasima. Ovdje su se provodili dugi sati u kartanju, igranju šaha, razgovorima. Na dnevnom su redu naravno bile i proslave koje su, uz birana jela, pića i svirku glazbenika, znale trajati i po nekoliko dana. A onda bi vesela družina prešla u drugi dvorac i sve bi i ondje bilo slično. Na ladanju u zagorskim dvorcima živjelo se samo dio godine, a zimsku sezonu svatko tko si je to mogao priuštiti provodio je u gradovima, ponajviše u Zagrebu, gdje je bilo još više provoda, zabava, balova. Ali nisu ni svi pripadnici te društvene elite bili oduševljeni takvim rastrošnim i površnim načinom života. Adam, jedan od sinova Krste Oršića, vlasnika našega dvorca, u memoarima se sa sjetom pa i zabrinutošću osvrće na to kako su se za njegova života promijenile navike i običaji. Raskoš, prema njegovu mišljenju, sve više nosi svoj danak, pa mnogi plemići u želji da se okruže ekskluzivnim predmetima, odjećom, nakitom, pokućstvom i svim ostalim što je moglo istaknuti njihov status, padaju u dugove, osiromašuju, pa i potpuno propadaju. Obrazovanje je doduše sve bolje, sve se više čita, no običaji i čudoređe, zabrinuto konstatira Oršić, sve više slabe i nestaju. Rastaču se tradicionalne vrijednosti. Nostalgični i zabrinuti grof nije naravno ništa mogao promijeniti, a njegova razmišljanja svojevrsne su poruke iz davnine i poticaj na razmišljanje, jer od njegova doba neke se stvari i nisu osobito promijenile. Od nekih zagorskih kaštela i dvoraca sačuvane su samo ruševine koje istražuju arheolozi da bi odredili njihov prvobitni izgled, način gradnje. Pri radovima obično se pronađu sitni predmeti, ostaci oruđa i oružja, posuđa, peći koji uz proučavanje povijesnih izvora mogu pomoći da se osvijetle okolnosti početka i kraja postojanja tih građevina.
Jedna od najpoznatijih i najkrvavijih epizoda starije hrvatske povijesti je Velika seljačka buna ili Seljački rat, kako su je nazivali suvremenici, a koja je potkraj siječnja 1573. planula na susedgradsko stubičkom gospodarstvu. Tada je kulminiralo nezadovoljstvo seljaka zbog povećanja nameta i poreza, ali i zbog ratova s Turcima i monopola feudalaca u trgovini poljoprivrednim proizvodima. U neravnopravnom sukobu brojnija, ali slabije opremljena vojska seljaka pod vodstvom Matije Gubca, krvavo je od bolje obučene i opremljene vojske svojih feudalnih gospodara početkom veljače 1573. poražena u znamenitoj bitki kod Stubice. Ponovno smo u vremenu kada je seljačka buna bila još samo maglovito sjećanje za plemiće koji, ovisno o svojoj imovini, veličini posjeda tijekom 18. i 19. stoljeća, preuređuju stare ili grade nove dvorce, dok se sitno plemstvo zadovoljava skromnim i manjim drvenim kurijama. Mnoga su ta zdanja do danas izgubila svoju osnovnu funkciju, a to je stanovanje, pa je nepovratno izgubljen i izgled unutarnjega uređenja. Ponekad nas s neke stare slike ili fotografije zabljesne punoća namištene sobe, ali se češće moramo zadovoljiti krhotinama tih prostora koji su kao nekim čudom spas našli u muzeju. Sredinom 19. stoljeća hrvatski narodni preporod teži, među ostalim, uspostavi hrvatskoga jezika u javnom i kulturnom životu, pa je u tim željama iznimno važno bilo izvođenje naše prve nacionalne opere Ljubav i zloba Vatroslava Lisinskog, u kojoj je glavnu rolu pjevala grofica Sidonija Rubido Erdedi, koja se i rodila u Zagorju u kuriji Razvor pokraj Kumrovca. I drugi ovdašnji plemići, među ostalima Janko Drašković, gospodar Trakošćana, aktivno su sudjelovali u ilirskom pokretu i borbi za političku, ekonomsku i kulturnu emancipaciju svojega naroda. U Zagorju, u Novim dvorima kod Zaprešića, živio je i ban Josip Jelačić, koji je 1848. donio proglas o ukidanju feudalnog poretka. Zagorski dvorci tema su koja nas vrlo često rastuži, jer mnogi se rastaču, propadaju i unatoč slavnoj prošlosti, budućnost im je neizvjesna. Pa zato još više veseli posjet Gornjoj Stubici, muzeju koji nizom priredaba tijekom godine, u više navrata, podsjeća na nekadašnji život naših dvoraca i pruža nadu da možda ipak nije sve izgubljeno.